koja je razlika između magnetske rezonancije i emera magnetska rezonancija magnetska rezonancija daje općenitu sliku unutar tijela dok magnetska rezonancijska angiografija emera nudi specifičnu sliku krvnih žila skeniranje koristi tehnologiju magnetske rezonancije ali pruža uži fokus nego što bi bio dostupan suobičajenom studiju magnetske rezonancije Ključna razlika između magnetske rezonancije i MRA je njihova namjena i primjena, jer se MRA koristi za vrlo specifičnu svrhu, dok se magnetska rezonancija može koristiti u mnogim različitim postavkama. I magnetska rezonancija i MRA studije nude slike visoke rezolucije s malo rizika za pacijenta. U studiji magnetske rezonancije pacijent ulazi u cijev sa snažnim magnetima koji se koriste za prikupljanje neinvazivnih serija slika iz tijela. To se radi s visokim stupnjem rezolucije i bez izlaganja zračenju. Magnetska rezonanca može se uzeti iz bilo kojeg dijela tijela, a neki mogu uključivati upotrebu kontrastnih materijela kako bi se istaknuli određeni objekti unutar pacijenta. Skeniranje magnetske rezonancije cijelog tijela nudi snimanje od glave do pete, dok ostala skeniranja mogu biti usmjerena na područje od interesa kao što su ozljeda koljena ili sumnja na karcinom abdomena. Za pregled krvnih žila se mera studijom, liječnik ubrizgava kontrastnim materijal koji će istaknuti krvne žile. Oprema se može postaviti na određeno područje, kao što je noga, ili može prelaziti cijelo tijelo. Liječnici mogu zatražiti MRA za nešto slično sumnji na krvni ugrušak, kako bi procijenili proto krvi u određenom području tijela i provjerili prepreke. Ona nudi detaljnu sliku na neinvazivan način, za razliku od drugih tehnika angiografije. Pacijent može trebati snimanje magnetskom rezonancijom i MRA skeniranje kako bi prikupio informacije o zdravstvenom stanju, ovisno o prirodi problema i preporukama liječnika. Ova skeniranja se mogu koristiti tijekom diagnostičke faze za prikupljanje informacija o tome što se događa unutar pacijenta. Oni također mogu biti korisni u praćenju napretka liječenja. Liječnici mogu usporediti novije i starije studije kako bi utvrdili koliko je pacijent reagirao na liječenje i provjerio komplikacije. Iskustvo snimanja magnetskom rezonancom i vrlo je slično. U oba slučaja, pacijent mora ležati i držati što je moguće više unutar stroja. Otvoreni strojevi omogućuju veću udobnost u slučajevima kada se pacijenti osjećaju klaustrofobično, dok stariji zatvoreni modeli mogu biti stresni za neke pacijente. Pružatelji usluga skrbi mogu ponuditi slušalice s glazbom i drugim smetnjama za svoje pacijente tijekom magnetske rezonancije i MR skeniranja, zajedno s gumbom za zaustavljanje u slučaju nužde koji će se koristiti u slučaju ekstremne nelagode.